bi li mogli umjesto riječi intimitet reći da smo toliko bliski, da se možemo jedni drugima povjeriti? I bi li mogli reći da to sve skupa spada u jedno možda najvažnije područje, komunikacija između roditelja i djece? Upravo tako, bez kvalitetne komunikacije nema niti tog intimiteta, nema bliskosti, nema povjerenja, nema pozitivnih očekivanja, nema one topline obiteljskog doma koja je strašno važna, ne samo za dijete, nego i za roditelje, za partnere. A komunikacija sa djetetom se može početi još prije nego što se ono rodi. Dakle, u prenatalnoj fazi razvoja djeteta, dok je još u majčinoj utrobi, mi možemo početi s njim komunicirati. I to na različite načine. Možemo mu puštati glazbu. Navodno, Mozartova glazba, prema istraživanjima, Mozartova glazba najbolje djeluje na dijete u majčinoj utrobi. Taj veliki dječak, genijalni dječak Mozart. Da. Rock glazba već ne, ona uzbuđuje malo viška. Ove cajke odvode u ludilo, to nikako. Dakle, još prije rođenja možemo djetetu slati poruke govorom. Dijete može prepoznavati majčin glas i odazivati se na njega pokretima. Ako se dobro radi, može i očev. Imam jedan sjajan doživljaj. Svojevremeno sam u Petrovoj bolnici budućim roditeljima, pred porod je već to bilo, imao predavanja upravo o roditeljstvu i prenatalnoj komunikaciji i ja to pričam i digne jedna žena ruku. Molim, izvolite, što je, ja imam primjer, pogledajte. A to je amfiteatralna dvorana bila i sjedila je ona, njen suprug, zapravo suprug, ona, prijateljica, pa prijateljicin suprug. Imala je, za 2 dana je rodila. Rekli su mi to. I ona veli, pogledajte, ja stavim ruku tu na trbuh i šta se događa? Vidite da dijete gura ruku. Gura. Mužu kaže, ajde sad ti stavi on, bum, bum. Jednako kao i njoj. Kaže, prijateljici, stavi ti ruku. Ništa. Prijatelj, ništa. Može ko hoće staviti, ništa. On njih ne zna. Dijete, dakle, u majčinoj utrobi prepoznaje dodir majčine i očeve ruke. I to je fantastična mogućnost da se ta komunikacija uspostavi još prije rođenja, jer onda će ona biti i dublja, i čvršća, i kvalitetnija, i puno lakše ćemo u postnatalnom periodu onda dalje razvijati tu komunikaciju, neverbalnu pa verbalnu. Prekrasna, to je prekrasna priča. Da, znam da su bili snimali kucanje srca majčinog, pa puštali djeci da se smire, da ne plaću. Dijete kasnije. Da, kasnije kad se rodilo. Jer ono sluša kucanje majčinog srca dok još u utrobi. Tako da je to njemu atmosfera koju ono zna, sigurno je u njoj i često puta kasnije ljudi kad su u težim situacijama znaju zauzimati onaj fetalni položaj, leći pa se zguriti, znaju doživljavati nešto kao dodir koji su imali u majčinoj utrobi, jer su se tada osjećali toplo, sigurno, meko. Hvala ti baš na tome. Idemo dalje.